Odluka o potpori investitorima u gospodarske zone Zvirići i Mostarska vrata jednoglasno je usvojena na posljednjoj sjednici gradskog vijeća Ljubuški. I dosad je bilo odlukama definirano da je bio povrat u poslovne zone Zvirići 30% za sve investitore. Mi smo uvidjeli da trebamo mijenjati te odluke na način da vežemo prodaju zemlje uz gradnju objekata i zaposlenost. Znači u odluci koju smo mi usvojili, koji su vijećnici jednoglasno podržali na gradskom vijeću, to je jako bitno spomenuti, da ima potporu svih političkih stranaka koji participiraju u gradskom vijeću grada Ljubuškog. Kako bi dobili novčanu potporu, investitori će morati ispuniti i određene uvjete. Ide se na način da mi dajemo pravna osoba, odnosno firma ili kupi zemlju, ima rok od 3 godine da izgradi objekat, dobije upravnu dozvolu, zaposli određeni broj ljudi, nama dokaže jer u odluci stoji da minimalno pola od tih ljudi koji su zaposlili to na objektu gdje su oni izravno kupili zemlju od grada Ljubuškog mora biti sa područja grada Ljubuškog, tako da gledamo da se zapošljavaju minimalno 50% da bude naših stanovnika, našega naroda. Oni mogu ostvariti zavisno od broja djelatnika, zaposlenika koji su zaposlili od 20 do maksimalno 60% povrata cijene zemlje koji su platili gradu. Osim povrata novca, mamac za investitore zasigurno je i popratna infrastruktura. Mi u poslovnim zonama u Mostarskim vratima osiguravamo i kanalizaciju, asfalt, tehničku i gradsku vodu, a u poslovnoj zoni na Zvirićima sve to isto osim kanalizacije koja dolje nije dostupna, a na Mostarskim vratima je osigurana i tehnička voda, gradska voda, asfalt do parcele i kanalizacije. Što je investitorima u današnje vrijeme jako bitno, to je jednostavno nam je cilj da pokušamo na taj način privući ozbiljne investitore koji će zapošljavati ljude. Prvi čovjek Ljubuškog poručuje kako je cilj privlačenje zdravog kapitala i povećanje zaposlenosti, a nikako puka prodaja zemljišta raznim špekulantima koji će poslije to isto zemljište preprodati kada mu cijena naraste.